Dok od opština s gostima uvijek ima, pa ću ja evo izdvojiti jednu. Imam jednog dragog gosta koji rado dolazi u moj smještaj, ali uvijek stiže sa novom prijateljicom, pa me je zamolio da se ja ponašam kao da se ne poznajemo. I tako, kad oni stignu, ja se uvijek iznova upoznajem, pravim se da ga nisam nikad vidjela, pokazujem apartman, objašnjavam kako šta funkcionira, ponudim sve informacije gdje ići i prošetati, negdje nešto dobro pojesti, a oni uvijek na odlasku pokloni buteljicu vina i kaže da sam ja njegova najdraža gazdarica. Lani smo imali divne goste iz Engleske, to je jedna divna obitelj koja se zaljubila Istru i koji me je bilo jako teško kad su morali otići doma. Zamolili su nas da mogu ostati malo duže, čekali su doslovno zadnji moment, kupili su se u bazenu, iako smo mi cijelo vrijeme govorili da je bolje da krenu, da ne bi zakasnili na avion. Kada su otišli, nakon pola sata mi smo vidjeli u fotelji između jastuka njihove dokumente. Ja sam nazvala odmah i aerodrom, zamolila da ih se pričeka, a brat je požurio i odnio im dokumente. Gosti su nam bili jako, jako zahvalni kada su došli doma, poslali su nam dirljivu poruku i napisali da smo im spasili ljetovanje. Imamo jednu zgodnu priču od prošle godine. U vrijeme svjetskog prvenstva i na dan utakmice s Engleskom, mi smo imali punu kuću baš Engleza. Odlučili smo taj dan napraviti roštilj, zajedno pogledati utakmicu i pripremiti nešto i slatko za kraj. Moj suprug je nadodao cijeloj priči i to da ja napravim tortu sa dvije zastave. Po prvi put sam tako nešto pokušala napraviti i uspjela. Sve znamo kako je završilo. Englezi su ostali malo razočarani, međutim, kad smo im poklonili dresove, ipak je njihov odmor u Hrvatskoj bio spašen.